Festival koji je vratio Jurislava Korenića na mjesto kojemu pripada, čovjeka koji je samo u Kamernom teatru imao 16 režija, prevodio sa 3 svjetska jezika, ali i koji je imao svoj jazz orkestar i koji je jedan od osnivača prve profesionalne zajednice pozorišta BiH, sigurno je festival koji nas želi podsjetiti na imena koja su obilježila kulturni život u našoj zemlji. Pored Jurislava Korenića, festival će podsjetiti na još jednog teatarskog velikana, Žana Marolta. Voljeli bismo da je s nama, ali i nagrada Žan Marolt i ova knjiga i stalno sjećanje na Žana je nešto što je obaveza svih nas koji smo dio Kamernog teatra. Jako smo sretni da imamo jedan sjajan ponovo festival, imamo sjajan žiri, imamo sjajne predstave, imamo preko 200 gostiju. Predstavom Žena iz prošlosti teatra Kumanovo iz Sjeverne Makedonije, gdje je doživjela veliki uspjeh, u Kamernom teatru 55 počinje festival. Među predstavama koje ulaze u koncept ovogodišnjeg festivala je i najiščekivanija predstava koja dolazi iz Beograda. Predstavu koja je već raspredana, to je predstava Sumrak bogova, koja nam dolazi iz Beogradskog dramskog pozorišta iz Srbije. Zatim naša predstava Kamernog teatra, Sjećaš li se Doli Belo, koju zaista ne treba puno govoriti, predstava koja je do sada imala nekih, Mirza ispravi me, 30 igranja. I ove godine bit će dodijeljene nagrade za najbolju predstavu, režiju i tekst, te nagrade Žan Marolt za najbolje glumce i glumicu. O najboljim će odlučivati žiri sa Dinom Mustafićem na čelu. U čast nagrađenih i sjećanja na Žana Marolta, festival će zatvoriti projekcija predstave ženski Turbo Folk.